Najprije bih htio pozdraviti sve prijatelje zrakoplovstva, sve čitatelje aerosvijeta koji pomažu i upravi zračne luke da bi korigirali naš rad na zadovoljstvo putnika, a posebno zaljubljenika zračnog prometa i zrakoplovstva u koji sam spada. Što se tiče novosti na Zračnoj luci Zagreb, vidjeli smo da se u proteklih godinu dana napravio zaokret u smislu približavanju više tržištu low costera, što se odrazilo dijelom na 2010. godinu, a posebno očekujem da će biti poboljšanja u 2011. godini. Naime, činjenica je da je danas u Europi jedini segment zračnog prometa koji još uvijek raste su low cost prijevoznici i većina zračnih luka se prilagođava upravo tom rastućem tržištu, cijeneći da je nužno održati ono tradicionalno tržište tradicionalnih prijevoznika, kao i napraviti dodatne napore da bi čarteraši održali svoju poziciju koju su do sada imali. Tijekom zimskog reda letenja Zračna luka Zagreb će biti povezana sa EasyJetom prema Parizu. To je nova linija koju je uvezo jedan od najvećih low cost prijevoznika, EasyJet, koji mjesečno preveze 4,6 milijuna putnika na nebu. EasyJet je oprezno krenuo na novu destinaciju Zagreb, no prema iskustvima sa drugih destinacija gdje EasyJet leti, a to je Dubrovnik i Split, nakon uvođenja prvih letova i testiranja destinacije očekuje se uvođenje dodatnih letova. Već danas Split ima 8 letova tijekom ljetne sezone prema destinacijama u Europi, dok je Dubrovnik održava redovito isto tako 8 destinacija prema Europi. Ovo otvaranje novih linija tijekom zimskog reda letenja za nas je malo zabrinjavajuće, no cijeneći da EasyJet ima potencijala i marketinšku snagu, mislimo da će otvaranje druge linije 11. veljače prema Londonu osigurati dobar booking i da će EasyJet u 2011. otvoriti barem još 4 linije. U Ujedinjenoj Europi zračni promet će biti onaj koji će integrirati prometnu Europu. Bez obzira na druge vidove prometa, prvenstveno na konkurenciju u zračnom prometu, a to su brzi vlakovi, kvalitetne ceste ili neki drugi vidovi prometa, ja ne vidim načina da čovjek iz Portugala ide u Švedsku drugim vidom prometa osim zračnim prometom. Ja ne vidim načina da će Englez doći u Hrvatsku drugim vidom prometa osim zračnim prometom. Prema tome, kvalitetna zrakoplovna infrastruktura, a to je prvenstveno zračna luka, je nužna radi integracije prometne Hrvatske s Europom. Time se Zagreb postaje dostupniji i za one druge aktivnosti za koje do sad nije bio dovoljno eksponiran i dovoljno prezentiran, a to su turistički dolasci. Zagreb je prekrasan grad, ima prekrasnu okolicu, ima nekoliko prirodnih parkova u blizini. Zagrebačko područje zahvata je 1 sat vremena vožnje do mora, da ne kažem sat i pol vremena do Ljubljane i sat vremena do mađarske granice, i time postaje vrlo važna točka za dolazak turista koji mogu u Zagrebu provesti lijepe trenutke svog odmora i Zagreba nastaviti prema drugim destinacijama koji su isto tako atraktivne, i time smatram da Zagreb može iskoristiti bolje svoj položaj radi turistički dolazak. U suradnji sa turističkom zajednicom grada Zagreba i Hrvatskom turističkom zajednicom, Zračna luka Zagreb je uključena u nekoliko marketinških aktivnosti kako bi se Zagreb bolje pozicionirao kao turistička destinacija, a dolazak low cost carriera će nam u tome pomoći. Dolaskom na čelno mjesto Zračne luke Zagreb zacrtao sam 3 pravca koja sam smatrao da su nužna za Zračnu luku Zagreb. Prvi pravac je restrukturiranje društva radi povećanja efikasnosti samog osoblja i svih društava koji su ćerke Zračne luke Zagreb. Drugi pravac je priprema postojeće infrastrukture za kratkoročnu budućnost koja nas čeka, a ona je vrlo uzbudljiva i vrlo zahtjevna, a to je ulazak u Europsku zajednicu, povećanje broja putnika, dolazak low cost carriera, što znači i zahtjevi za novim prostorima, uvođenje novih tehnologija. I treći pravac je svakako stvaranje preduvjeta za izgradnju nove putničke zgrade, koji je projekat koji se već 10-ak godina vodi, ali još uvijek nije zaživio. Kvalitetne iskorake u poboljšanju kvalitete usluge putnicima smo napravili u dijelu ugostiteljstva, ispred domaćeg dolaska, poslovnom salonu, u uvođenju tehnologije web check-ina, internet check-ina i self check-ina, a uskoro očekujemo i početak radova na ekstenziji postojeće zgrade gdje bi na 5300 novih kvadratnih metara dobili sadržaje
kako bi zadovoljili zahtjeve koji su ispred nas u sljedećih 2 do 3 godine. Ja se toplo nadam da bi krajem 2011. početkom 2012. ta ekstenzija zgrade trebala biti puštena u promet i time bi zadovoljili zahtjeve zgrade za tehnologijom i kvalitetom putnika do 2013. 2014. Iskoristio bih ovu prigodu pozdraviti moje prijatelje iz Hrvatskog zrakoplovnog foruma, iz Spotere, koji kontinuirano prate zračnu luku i zrakoplove na našoj zračnoj luci, i najavio bi ovom prigodom druženje sa našim prijateljima Spoterima u organizaciji Aerosvijeta.